Dobrodošli. U ovom tutorialu rješavamo zadatak koji glasi: napravite dijagram toka koji učitava varijablu pod nazivom godina koja odgovara starosti vozila na parkiralištu koje ima ukupno 30 vozila. Izračunajte koliki je postotak vozila starijih od 10 godina. Znamo da će dijagram imati petlju jer unosimo 30 vozila, pa odmah definiramo brojač i dajemo mu vrijednost 1. Prije same petlje, pitamo se što se u toj petlji mijenja osim brojača, to jest što u petlji računamo. Računa se postotak, pa ćemo morati definirati i varijable potrebne za njegovo računanje. Postotak se računa po formuli: broj traženih podijeljen sa ukupnim brojem i taj rezultat dijeljenja pomnožimo sa 100. Obzirom da se radi o vozilima, formula je u našem slučaju: broj vozila starijih od 10 godina podijeljen s ukupnim brojem vozila, što je 30 za ovaj zadatak. Rezultat toga dijeljenja moramo pomnožiti sa 100. Ako se pitate zbog čega množimo sa 100, to je samo da rezultat dijeljenja, recimo 0,1, pretvorimo u postotak, što bi bilo 10%. Iz formule po kojoj računamo, treba nam samo varijabla broj starijih, pa ćemo ju definirati prije petlje. Dajemo joj vrijednost 0 na početku, pa ćemo tu varijablu povećavati za 1 svaki puta kada nađemo vozilo starije od 10 godina. Možemo definirati petlju. Petlja se ponavlja dok ne unesemo 30 brojeva, pa je uvjet brojač veći od 30. Prva stvar u petlji je unos starosti vozila. Varijablu koju unosimo moramo nazvati starost jer je tako rečeno u zadatku. Računamo postotak vozila starijih od 10 godina. Tako da nas starost vozila zanima samo ako je veća od 10. To moramo provjeriti, pa stavljamo simbol selection. Uvjet je starost veća od 10. Ako je uvjet istinit, znači da smo našli prvo vozilo starije od 10 godina. A ako uvjet nije istinit, vozilo ne odgovara našem kriteriju i s njim ne moramo raditi ništa. U yes grani simbola selection se nalazimo samo ako vozilo odgovara našem kriteriju, pa možemo reći da smo našli vozilo starije od 10 godina. To ćemo napraviti tako da varijablu broj starijih povećamo za 1. Ostaje nam povećati brojač za 1 i petlja je gotova. Kod izlaska iz petlje nemamo konačan rezultat, to jest postotak, ali imamo sve varijable potrebne za računanje tog rezultata. Postotak ćemo izračunati po formuli koju smo odredili ranije. Ostaje nam samo ispisati rezultat. To je sve za ovaj video. Vidimo se u sljedećem tutorialu gdje rješavamo novi zadatak.